Paranormalna iskustva, ovo su samo neke od priča za koje policajci tvrde da su ih doživjeli. Vidio je duha u postaji. Policajac Karl Romeo je 2014. godine jednu subotu obavljao dužnost u policijskoj postaji u gradiću Espanjola u Novom Meksiku. Pratio je nadzorne kamere i večer je bila opuštena i mirna. Sve je bilo u redu dok Romeo nije primijetio nešto čudno u predvodju postaje. Prvo je mislio da se na kameri pojavio kukac, a onda je primijetio ljudske noge. Romero je kasnije tvrdio kako je uvjeren da je bila riječ o duhu. Ulaz u postaju je naime blokiran vratima i osiguran alarmima koji nisu reagirali. Kada je to sljedeće jutro prijavio, mnoge kolege su mu povjerovali. Neki su mu ispričali svoja iskustva. Rekli su mu da su čuli neobjašnjivu buku u postaji. Romero je svoju priču ispričao za Quad TV. Rekao je kako vjeruje da je riječ o duhu koji bi mogao imati veze sa nekim od neriješenih ubojstava zadnjih nekoliko godina. Misteriozna žena dijelila im je sendviče. Frank Mara, koja je danas u mirovini, bio je jedan od policajaca koji su bili na intervenciji tokom 11. rujna 2001. godine. Radio je različitim smjenama, tek je 2013. godine prilikom predstavljanja knjige Hallowed Ground ispričao da je tada doživio paranormalno iskustvo. Mara je rekao kako je čuo da njegove kolege pričaju da su vidjeli ženu odjevenu u odjeću Crvenog križa, sličnu onu kakva se nosila za vrijeme Drugog svjetskog rata. Žena je spasiocima dijelila kahvu i sendviče. Mara se sjetio da je on vidio ženu koja bi svaki put nestala kada bi joj se pokušao približiti. Nekoliko policajaca je tvrdilo da su vidjeli dugu sjenu crne mase između ruševina. Mara je posjetio medija koji mu je rekao da je vjerovatno svjedočio prelasku duša na drugi svijet. Mara je uvjeren da je to istina. Misteriozan glas spasio je bebu. Jennifer Grosbeck se ožujka 2015. godine u Utah vraćala sa večere kod oca. Sletjela je u ledenu rijeku. Auto sa kojim je bila Jennifer i njezina 18 mjeseci stara kćerkica Lily djelomično je bio u vodi čak 14 sati. Našao ga je ribič koji je vidio kako kroz prozor visi ruka. Pozvao je spasioce. Prvo su stigla 4 policajca, potom su došla još trojica i vatrogasci. Nekoliko njih je završilo u bolnici zbog potlađivanja tijekom spašavanja. Operacije su snimili kamerama, u jednom su trenutku snimili slab glas odrasle osobe, na koje je policajac Jared Warner odgovorio: "Dolazimo, pomoći ćemo vam." Nakon toga pronašli su Jennifer i zaključili da je već dulje vrijeme mrtva, no primijetili su da je na stražnjem sjedalu u sjedalici beba, bila je prehlađena u kritičnom stanju, ali živa. Hitno su je odvezli u bolnicu. Tamo se oporavila i kasnije se vratila kući. Četvorica policajaca kasnije su raspravljala o tome čiji su glas čuli. Jedan od njih, Tyler Bones, vjeruje kako zna odgovor na to pitanje. Kaže kako je uvjeren da je curicu spasio nebeski čuvar. Kišni čovjek. Zatvorenik Don Docter je 1983. godine pušten kako bi otišao na sprovod svog djeda i bio je smješten kod obitelji prijatelja u Stronsburgu u Pensilvaniji. Prao je ruke u kupaonici kada mu se počelo vrtjeti u glavi i pao je na pod. Pridigao se i sišao je po stepenicama i tada ga je prijatelj Bob Kiefer pitao što se je dogodilo jer je imao duboke ogrebotine na zglobu. Don mu je rekao da je imao viziju starijeg čovjeka koji je na glavi imao krunu i da je onda pao.
ubrzo nakon toga voda je počela kopati sa krova i curiti zidova. Kifer je pomislio da su pukle cijevi. Uskoro su shvatili da se cijevi nalaze na drugoj strani kuće i da su neispravne. Voda je tada u kući podala kao kiša. Desker je počeo levitrati i udarati u zidove, a na tijelu su mu se pojavile neke ogrebotine. Policajci John Bujan i Richard Wolbert su došli na intervenciju. Bujan je povjeravao da se dogodilo nešto paranormalno, dok je Wolbert nije bio uvjeren u to i kuću je napustio bez da je napisao izvješće. Sljedećeg jutra druga dvojica policajaca su došli u kuću. William Daver i John Rundle su rekli kako su svjedočili tome kako Zlatni križ drži Deckerovo tijelo i kako Decker levetira i udara o zidove. Nakon što se Decker vratio u zatvor, u njegovim ćelijama često je curila voda iz zidova. Zvali su i vodoinstalatera koji je ubrzo otišao bez objašnjenja. Neki su policajci bili uvjereni da je Deckera opsio vrag. Opsjednuta kuća. Lotoya Ammons i baka Rosa Campbell su bile uvjerene da je troje Lotijeve djece opsjednuto. Godine 2014. živjeli su u kući u Indijani. Djeca su navodno levitirala, a u kući su se pojavljivali misteriozni otisci prstiju. Onda se pojavila snimka koja je pokazivala duha na trijeme kuće. Ipak kasnije se pokazalo da je snimka lažna. To ipak nije spriječilo policiju, svećenika i socijalne radnike da i dalje instiziraju na tome da se u kući nalaze demoni. Tvrdili su da u kući se nalazi do 200 demona, a dok zbog toga djeca govore dubokim glasovima, zločesto se smiju, a oči im ispadaju. Njihov liječnik nije baš uvjeren u to i tvrdio je da se djeca tako ponašaju jer ih je majka ohrabruje. Djeca su oduzeta majci, ali su kasnije vraćena i obitelj živi u drugoj kući. Od tada nisu prijavljene nikakve paranormalne aktivnosti. Kuća demona je uništena u siječnju 2016. godine, nakon što je kupio Zach Bagans, ekskluzivni producent američke serije Ghost Adventures.